Evo, uvodno ću reći nekoliko riječi o današnjem danu i onda sam spreman odgovoriti na vaša pitanja. Dakle, danas glasujemo o novoj vladi. Poznat je moj stav da je trebalo uzeti više vremena da se detaljnije razradi ovaj program. Gospodin Plenković je nametnuo ovakav tempo i sve je ubrzano. Što je tu je, međutim, ja ću reći iz svoje perspektive da mogu biti miran i zadovoljan sa sadržajem što sam cijelo vrijeme isticao. Dakle, prvo, u koalicijskom sporazumu koji je jučer potpisan, izričito se govori o rodnoj ideologiji i da neće se nametati u javni prostor. Drugo, što se tiče demografije i povratka naših ljudi, puno toga što je Domovinski pokret inzistirao je prihvaćeno, dakle, poticat će se, ubrzat će se povratak naših ljudi. Jedini amandman koji je prošao u prošlom sazivu, meni kao oporbenom zastupniku, jest bila stavka o povećanju sredstva za stipendije našim povratnicima. Prema tome, ako su uvažili moje mišljenje kao oporbenom zastupniku, vjerujem da u suradnji sad u novoj koalicijskoj vladi da će se provoditi kako smo to zamislili. Dakle, to je vrlo dobar znak. Treće, što se tiče pandemije, dakle, puno se mene osobno tu napada, međutim, stavka je ušla u vladin program što se tiče pouka iz korona pandemije. Dakle, ova vlada je duboko svjesna da brojne štetne posljedice su nastale zbog mjera i zbog raznih odluka koje su donesene, uključujući po mentalnom zdravlju mladih, ali i drugih. Ja osobno ću inzistirati da se preispita i način kako se trošio novac, to je moja osobna odgovornost, ali činjenica jest da su pristali na ovu stavku u programu, pokazuje da su ozbiljno shvatili koliko je ova tema važna. Na kraju, vezano za komunističke zločine, izričito se spominje da Hrvatska će se na pravi način suočiti sa nasljeđem komunizma i u koalicijskom sporazumu se navodi da će se otvoriti i novi muzej koji će biti posvećen žrtvama komunizma i drugih totalitarnih režima u fazama. Dakle, to će biti jedan proces, ali vjerujem da smo probili led. Prema tome, u kratkom vremenu, u prilično nezahvalnim okolnostima, sam uložio maksimalan napor i reći ću na kraju, kad gledam žestinu ovih napada na mene osobno i na Domovinski pokret, mogu reći da sam siguran da smo na pravom putu, ustrajat ćemo. U razgovoru jučer sa premijerom sam imao dojam da imamo takav odnos međusobnog uvažavanja. Prema tome, ulazim optimistično u ovo novo razdoblje. Neću nikad, ponavljam, nikad odustati od svojih principa. Makar neki bili nezadovoljni, kažem, mislim da je puno toga postignuto. Ja osobno mogu danas podržati vladu i novi program i idemo dalje. Evo, otvoren sam za pitanja. Gospodine Bartulica, možete nam objasniti, to ima jako puno novinarki koji su istovremeno i majke. Pa sad vezano za te demografske mjere, mislite li malo da vam je to nazadno da napravite nekakvu mjeru da potičete žene da se to da rađaju djecu skroz Niko ne spominje kuhinju. Mislim da živimo u vrijeme demografskog rasula i dozvolite da i primijetim da naše moderno društvo ne cijeni baš previše majčinstvo kao takvo. Prema tome, mislim da trebamo biti svjesni da opstanak našeg naroda je u pitanju. Mi ćemo uložiti veliki napor da potičemo i nagrađujemo mlade ljude da sklope brak, da budu spremni na podizanje djece, jer bez toga nema budućnosti. To nije floskula, to jednostavno je činjenica. I ako se nešto ne poduzme
u skorije vrijeme zaista će Hrvatska biti ugrožena. Prema tome, vi možete misliti što hoćete o imati svoj pogled na to, međutim ne vidim ništa nazadno, moramo, ja neću robijati nekim pretpostavkama političke korektnosti, što je u redu, što nije u redu reći. Ja ću zastupati dalje što mislim, štitit ću prava roditelja, obitelji, mislim da nije to ništa novo, to komuniciram cijelo vrijeme. To će biti dostupno, dakle tekst koalicijskog sporazuma koji je jučer potpisano bit će vama dostupan. To su dva dokumenta odvojena, ali ja sam rekao da mi je bitan sadržaj, sadržaj je ušao. Prema tome, svi ovi koji jutros govore da nismo uspjeli ništa, nisu ni pročitali ovaj dokument. Dakle, kažem, na stranici 16 jasno govori o koroni pandemiji i da je vlada svjesna da su nastale štetne posljedice i da ćemo ući u tu problematiku. Prema tome, ja osobno, s obzirom da je politika umijeće mogućega, mogu biti vrlo zadovoljni. A ste zadovoljni s ovim programom vlade? Jesam, i puno toga što mi smo insistirali kao sadržaj je u tom programu. Pa cijelo peto poglavlje govori o suverenoj Hrvatskoj, prema tome mi se zalažemo za to. Opet treba sve u dogovoru sa HDZ-om. Ne vidimo sve politike na isti način, pogotovo na razini Brisela, ali mislim da svakako u odnosu na što smo imali do sada, Hrvatska ide u boljem smjeru. Ako sam shvatila, te su stvari koje ste vi tražili su ušle u koalicijski sporazum, ali nisu ušli u program. Ne, i kažem, to su dva dokumenta, sadržaj je bitan, spomenuo sam pandemiju, to je u vladinom dokumentu koje je danas na glasovanje, osuda komunističkih zločina je u vladinom programu, međutim muzeji i konkretne stvari koje će se provesti je u sporazumu. Prema tome, sadržaj je bitan, mi možemo raspravljati ovdje o formi, da li trebalo biti u ovom ili onom dokumentu, međutim dogovor je postignut i to je ono što je meni najbitnije. Izvolite, još jedno pitanje, moram se pripremiti. Ovako, mi gradimo sada odnos povjerenja. Nije tajna da Domovinski pokret i HDZ imali su vrlo nategnute odnose, ne nestaje to preko noći, sad smo partneri. Prema tome, sve ovisi na kraju da li ćemo mi uspjeti izgraditi prave odnose. Ja vjerujem da možemo. Kažem, jučer u razgovoru sa premijerom stekao sam dojam da je spreman na to. Znam da mnogi spekuliraju da samo je pitanje vremena kad će on napraviti obrat. Ja djelujem uvijek u nadi i u dobroj vjeri da će se poštivati i u duhu ono što je dogovoreno da će se provesti. Prema tome, moglo se uzeti malo više vremena, ponovit ću, meni nije najbolja opcija da se ovako žurilo, on je nametnuo ovakav tempo, ali vjerujem, ponavljam, idemo u pravom smjeru i ponovit ću, ovi kritičari, pogotovo sa lažne desnice, oni sad govore o pandemiji slično, a spremni su bili politički surađivati sa onima koji su bili još žešći za vrijeme pandemije, njih vrijeđali slično. Tako da niko, pa i ja, ne shvaćaju previše ozbiljno što govore. Da, recite, evo još jedno pitanje. Kuda ćete namaknuti taj novac? 12 milijardi za mandat, samo za demografiju. Ovako, države koje ozbiljno shvaćaju ovaj problem su spremne izdvajati značajna sredstva. Dakle, ovo nije usputno pitanje, nego glavni prioritet. Dakle, nova vlada ima demografiju i obnovu kao glavni prioritet. Prema tome, ako je prioritet, onda će se pronaći rješenje. Sve je stvar volje, ja ću ustrajati. Dakle, ja sam se jako puno osobno izložio u ovom procesu i inzistirat ću na kraju, kao do sada, da se stvari ispoštuju. Imam dojam da će tako i biti. Dakle, jučer sam cijelo popodne i cijeli dan u dogovaranju sa kolegama iz HDZ-a ove stvari definirao. Prema tome, zadovoljan sam, kažem, nemam ja sam niti DP 76 ruku da sve određujemo,
ali kao junior partner mislim da možemo biti zadovoljni i ja u mirne savjesti mogu danas glasovati za novu vladu. Hvala vam. Hvala vam. Zato što je moj, jer ja ću biti gore pa nećeš im to snimati, ako dođem više, neka stavi, nek stavi sam i ovog ne baci tamo kuće.